Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra družimo se uz ravnateljicu Gradske knjižnice Ivan Goren-Kovačić, ona je Jasmina Milovčić. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi smo se danas okupili, ne kasnimo s ničime, ali smo se okupili zbog rođendana knjižnice kojeg ste proslavili prije nešto malo manje od 2 tjedna. Točnije 181. rođendan Gradske knjižnice Ivan Goren-Kovačić. U povijesti, kako se je knjižnica razvijala, baš ova naša u Karlovcu? Pa evo, malo su se dojmovi slegli, rođendan je prošao, dakle 1. ožujka 1838. Ilirsko čitanje društvo čija smo mi slijednica. Moram reći da je rođendan prošao onako upravo kako smo željeli, dakle obilježili smo značaj Karlovačke knjižnice, značaj Ilirskog čitanja društva za grad Karlovac, za kompletan kulturan društveni život grada Karlovca, za povijest, za kulturnu baštinu. Ono što je bitno za Karlovačku knjižnicu, da je ona jedan, danas je ona jedan suvremeni informacijski obrazovni kulturni centar, kao što vole knjižničari uvijek istaknuti, ne samo posudiona knjiga, nego je to jedno središte, gradsko središte, mjesto susreta, kao što sam rekla, obrazovanja, informacija, kulturnih događanja i ostalih aktivnosti za sve naše sugrađane. Uh-huh. Je li vam poznato kada se zapravo to, kada se institucija kao knjižnica počela mijenjati kao jedno društveno središte, mjesto gdje se razmjenjuju iskustva i sve ono što je pročitano, a ne samo kao mjesto gdje se posuđuje knjiga? Pa možda bi to mogli čak reći od samog osnutka ovog Ilirskog čitanja društva, dakle to je bilo mjesto gdje se nudila tiskana riječ, dakle tu su se mogli pročitati novine, posuditi knjige, vidjeti knjige, biti u žiži gradskih događanja. Moram reći da to sad na, ovako na prvu ruku čini se nemogućim, ali kad iščitavate stare arhivske dokumente, onda vidite u stvari da mi nastavljamo posao, da je nekad upravo misija knjižnice zamišljena tako, mjesto susreta, mjesto razmjene mišljenja, komunikacije. Tako da mislim da imamo dobru misiju i viziju u društvu. S obzirom da je 181. rođendan Gradske knjižnice Ivan Goren-Kovačić, koliko je to u odnosu na ostale knjižnice u Hrvatskoj stara knjižnica? Pa, što se govoreći o starosti knjižnice, dakle možemo govoriti formalno pravno knjižnica ili po jednom misiji postojanja i po zadacima, odnosno zadaći koju obavlja. Mi smo Ilirsko čitanje društvo je drugo društvo osnovano u Hrvatskoj, tada u Hrvatskoj, i moram reći da smo jedna od najstarijih knjižnica i upravo naša baština koju posjedujemo je jedan veliki potencijal grada Karlovca u okviru knjižničarstva, ali i povijesti Republike Hrvatske također. Što je sa samom lokacijom knjižnice? Koliko je značajna i ta lokacija na kojoj se nalazite, povijesna? Pa povijesno ovako, tu je važno napomenuti ovaj viziju preseljenja grada Karlovca 70. godina, kako se neformalno kaže, preko pruge. Dakle, 76. godine otvorena je ova današnja zgrada, odnosno dio današnje građevine Gradske knjižnice, kao prvi namjensko građena knjižnica u Republici Hrvatskoj, a i šire u području Hrvatske i regije. Ono što je značajno, dakle, da je tada grad Karlovac tih 70. godina predvidio taj novi centar, kako se i zove, jel, naša gradska četvrt, novi centar sa svim sadržajima. Izvorni projekt ovog kulturnog centra vam obuhvaća, može se pronaći u časopisu Zavičajnoj zbirci, može se pronaći sadržaj, tu je predviđeno bilo i kazalište, i galerija koja je sada tu, i arhiv, i neko ljetno kino. Dakle, kompletno jedan društveni život grada koji se vidio preko pruge. Tako da je knjižnica dio te nove vizije i evo, ja moram reći da smo izuzetno sretni što je ta nova vizija se nastavila, što smo 2007. dobili na dogradnju, što ćemo sada dobiti energetsku učinkovitost. Dakle, status knjižnice smatram da je jako dobar u gradu Karlovcu, da je uvijek prepoznata njena uloga, značaj i njena važnost za sam grad. Po standardu, ono što bi knjižnica, jedna knjižnica trebala imati i od čega bi se trebala sačinjavati, koliko tu ima odstupanja naše gradske knjižnice ili uopće nema? Pa što se tiče standarda, moram reći da mi zadovoljavamo sve i prostorne i ljudske kapacitete, standarde, sve skupa. Mi smo županijska matična knjižnica, dakle mi smo jedna od rijetkih županija koja knjižničnu djelatnost proširila, odnosno obuhvatila cijelu županiju. Naša pokretna knjižnica Bibliobus i Bibliokombi obuhvaća je i najudaljenija mjesta, čak do granice sa Bosnom i Hercegovinom. Dakle, našim građanima Karlovačke županije knjižnična usluga je uvijek tu, upravo iz te funkcije županijske knjižnice. Ono što
moram istaknuti da je posljednjih godina možda manjak financijskih sredstava uzrokovao da je nekim informatičkim područjima ne da zaostajemo, nego kao da smo zastali. Dakle, područje e-knjige i taj dio nam je negdje u nekakvom, u nekoj stagnaciji, ali moram reći da je to nije stvar samo Karlovačke knjižice, nego stvar jednog nacionalnog nivoa, gdje je potrebna jedna platforma za e-knjigu, gdje je potrebno na jednoj nacionalnoj razini osmisliti, organizirati i provesti upravo to napredovanje u informacijskom smislu. Ako govorimo o odgojno-obrazovnom dijelu, koliko tu recimo knjižnica ima materijala koje može ponuditi mladim ljudima? Pa jako puno. Kao što znate, mi imamo odjel za djecu i mladež koji se sastoji od odjela za predškolski uzrast i za odjel za djecu i mlade. Uz to imamo i našu knjižnicu za mlade koja je namijenjena mladima, tako je zovemo. Prostor je zamišljen, puno djelatnosti, puno aktivnosti, programa, sve skupa namijenjeno je mladima, ali moram reći da je to postala i kvartovska knjižnica, dakle i osobe srednje i starije životne dobi tamo pročitaju dnevni mjesečni tisak, događanja su svakodnevna, tako da što se tiče obrazovnog dijela mislim da smo pokrili sve kategorije, a ovdje je možda važno istaknuti ovaj dio, edukativni dio slobodnog vremena, dakle ovaj kreativni dio koji nastojimo organizirati i za i za nezaposlene, a i zaposlene koje još uvijek žele napredovati u nekim područjima. Idemo na kratku pauzu. Može. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u drugom dijelu emisije Gost dana. Ravnateljica gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić i Jasmina Milovčić preko puta mene. Nakon ovoga što smo malo porazgovarali o samom rođendanu knjižnice, dakle koji su proslavili 1. ožujka, 181. rođendan knjižnice, pozabavit ćemo se malo i energetskom obnovom. Vjerujem da svi vi koji ste česti, ja ću reći gosti knjižnice i korisnici knjižnice, da ste primijetili da se nešto na knjižnici radi, barem na onom starom dijelu knjižnice. Pa evo, kako je uopće došlo do ovog projekta, što znači energetska obnova knjižnice, što ona sve uključuje i što možemo očekivati kada radovi završe, kako ste mi rekli u pauzi, 1.12.2019. po ugovoru bi trebali radovi biti gotovi. Da, evo, moram reći da smo svi veseli što je upravo započela 1.3. sanacija, odnosno radovi na energetskoj obnovi gradske knjižnice. Pa kao što sam rekla u prvom dijelu, 76. godina je bila davno, način gradnje je bilo puno drugačiji, a danas puno govorimo o energetskoj učinkovitoj gradnji, o uštedi energije, o razvoju nekih novih tehnologija, pa je tako došla na red i naša knjižnica. Velikih je problema što se tiče građevine, dakle od procurivanja nekakvih građevinskih nedoumica, nekih stvari koje ne mogu se riješiti nekim parcijalnim rješenjima, i u suradnji s upravnim odjelom za europske integracije grada Karlovca mi smo aplicirali na natječaj Ministarstva gospodarstva koji je bio dakle operativni program konkurentnost i kohezija 2014-2020. i upravo ovaj poziv za energetsku obnovu i korištenje obnovljivih izvora energije u javnim zgradama. Dakle, upravo namijenjen baš nama. Aplicirali smo prošli, ugovor smo potpisali 17. kolovoza prošle godine kada je službeno početak projekta i završavamo 17. veljače 2020. Sami radovi krenuli su na sami rođendan, nije bilo torto, ali je bila već ograda i građevinski radovi su krenuli, a kao što smo rekli, 1. prosinca trebali bi biti gotovi radovi ukoliko bude nekih, ako ne dogode se neke nepredviđene okolnosti što se tiče vremena ili nešto slično. Ono što je predviđeno, ovoga, mjere koje će se poduzeti, to je ugradnja toplinske izolacije vanjski zidova, zamjena bravarije, odnosno stolarije, aluminijske stolarije, zamjena krova, toplinska hidroizolacija podruma, odnosno ukopanih zidova i nova energetski učinkovita rasvjeta. Ukupna vrijednost projekta je nekih 6.700.000, a samih radova oko 6.300.000 kuna. Izvođač radova nakon provedenog postupka javne nabave je tvrtka AB Gradnje iz Karlovca. Ono što moram reći da će se poduzeti mjerama građevina, dakle govorimo o starom dijelu knjižnice, to je važno istaknuti, dakle ovo je 76. da će se energetski razred građevine
koja je sada razina E, biti nakon energetske radova na razini B. Smanjit će se emisija CO2 za 97,27%, godišnja ušteda oko nekih 193 tisuće kilovat sati. Ja se nadam i želim da upravo ta ušteda se reflektira na nekim boljim uslugama, na nekom razvoju dalje struke u našoj knjižnici. Uh-huh. Što je sa unutarnjim dijelom starog dijela knjižnice? Unutarnji dio starog dijela knjižnice vam je autohtoni namještaj najvećim dijelom 76. godine. Ukoliko želite vidjeti lijepo ste izabrali termin autohtoni namještaj. Ovo ću vam ukras, dobro? Pa možda, evo, nije loše da se dođe pogled kako izgledalo namještaj 76. Moram reći da je on još uvijek u uporabi, da je on kvalitetan, ali ne zadovoljava potrebe suvremenog učenja, suvremenog rada. Kao kad provede se energetska obnova zgrade, na nama predstoji da i taj dio unutrašnjosti uredimo, prilagodimo suvremenim zahtjevima učenja, suvremenim zahtjevima naših korisnika. Moram vas ovo pitati za one koji ne znaju, što vam se nalazi u starom dijelu knjižnice koji sada obnavljate? Stari dio knjižnice, dakle ovaj koji se obnavlja, tu je stručni odjel, odjel stručne građe, tu je zavičajni odjel, tu je studijski odjel sa čitaonicom i obrada knjiga, obrada građe i ovaj administrativni tajništvo, računovodstvo podrumu, dakle u polupodrumu u kopanom dijelu dijela knjižnice ovoga nalazi se spremište knjiga. Nekih 60 tisuća knjiga i negdje oko 40 tisuća primjeraka periodike. To su naši famozni kompaktusi koje su upravo ovih dana iseljeni. Fond su knjižničari sami iselili na jedno izdvojeno mjesto koje je zaštićeno od vlage i sigurno mjesto. I moram reći da na samom kraju radova, kada već je to preseljenje bilo pri kraju, kada se došlo do one teške periodike stare građe, kada više fizički nismo mogli sami, evo ovom prigodom moram zahvaliti djelatnicima Čistoće i Zelenila, bili su tu u tren oka i pomogli tako da se to u jednom danu riješilo, taj završni dio. Bez obzira na ovu energetsku obnovu knjižnice, odnosno starog dijela knjižnice, knjižnica i dalje radi. Da, mi nastojimo biti otvoreni, nastojimo nuditi naše usluge korisnicima, možda ne u tolikoj mjeri kao što inače to radimo, ali nastojat ćemo se prilagoditi. Ono na što smo upućeni prilikom uvođenja u radove, građevinske radove, pojedini dijelovi knjižnice, kako radovi se budu razvijali, će morati biti dijelom isključeni. Dakle, dijelom ukoliko bude došlo do jače buke ili do jačih nekakvih ulazaka u fond, morat ćemo zaštiti dio fonda i naše korisnike preusmjeriti na ovaj novi dio knjižnice gdje smo organizirali i čitaonicu. Dole imamo dvije čitaonice dnevnog tiska, isto tako mogućnost jednog, recimo, tihog rada biti će i u knjižnici za mlade u Banjavčićevoj 8, a imamo i našu knjižničnu stanicu na Švarči i nastojat ćemo udovoljiti svim potrebama korisnika, koliko budemo u mogućnosti, naravno. Nekako iz moje perspektive mislim da je najpogođenija skupina studenata, onih koji provode vrijeme učeći u knjižnici. Da. Tu su mladi ljudi koji znaju cijeli dan provesti učeći gore. Evo, njima ćemo nastojati omogućiti, kao što sam rekla, ove čitaonice. A i ono što predstoji osuvremenjivanje rada, dakle, studijskog odjela i studijske čitaonice. Nekada je bio muk i tišina osnovno što se događalo na studijskom odjelu, u studijskoj čitaonici. Danas priroda, odnosno potrebe rada, skupnog rada, zahtijevaju jedan timski rad. Dakle, mi nemamo prostor koji bi bio odvojen za tihi rad i za timski rad. Dakle, sad nakon energetske učinkovitosti moramo dobro razmisliti i uspostaviti ravnotežu ta dva načina rada i omogućiti studentima, ali i učenicima srednjih škola, nove metode rada i novi ugodan prostor za rad. Uh-huh. Spominjali ste novi ugodan prostor za rad. Pa evo, pri samom završetku energetske obnove starog dijela knjižnice, hoćete li možda neke stvari onda ipak promijeniti prostorno, jel, gdje će vam se što nalaziti? Pa ne, neće se ništa prostorno unutrašnje zdirati, dakle bitan je samo ovaj energetski dio koji će se vanjski urediti, da bude ušteda što se tiče financija i energije, a unutrašnji dio ostaje tako kako je. Kao što sam rekla, to je jedan novi izazov, novi su zahtjevi, čeka nas puno posla,
Dakle, kao što vidite, to se samo slaže i kotrlja i u literaturi spomenuto ima jedan izraz koji ja jako često volim koristiti, da je knjižnica kao živi organizam, živi i raste, dakle, nema stajanja, nema konačnog cilja, uvijek se raste, razvija i nešto novo se nastoji ponuditi. Ali s obzirom na uštede koje ćete imati nakon ove energetske obnove... Mislim da se moraju, uštede se moraju vidjeti u samim izvješćima, a same uštede moraju se i korisno usmjeriti. Tako je, reflektirati u nešto drugo. Tako je. Idemo još jednu kratku pauzu. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dobrodošli u treći dio emisije Gost dana, ravnateljica Gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić, Jasmina Milovčić preko puta mene još uvijek. U ovom završnom dijelu dotaknut ćemo se nekih vrlo zanimljivih stvari još također, kao što je recimo jedan prostor za čuvanje stare građe. Nema tebe u knjižnici? Nemamo. Pa kako nemamo to? 76. dakle kad je ovaj dio izgrađen, to je bio kao jedan dio projekta koji je zamišljen. I zamišljen je kao spremište knjiga, ali za prvu ruku će služiti kao knjižnica. I ta prva ruka je trajala 40 godina. Došlo se do novog dijela, napravljen je, taj dio isto tako nije riješen. Sad imamo energetsku učinkovitost koja to ni ne podrazumijeva, ali bilo bi jako lijepo imati prostor za staru rijetku knjigu koja bi bila prema standardima čuvanja, prema nekakvim normama zadovoljena, međutim to još uvijek nemamo. Jel možete samo ukratko reći koji su to standardi i koje su to norme kako bi se trebalo čuvati staru građu? Pravilnik o zaštiti čuvanju građe govori koje su propisane temperature, dakle nedostupno svjetlo, temperatura čuvanja, vlaga i zaštita. Moram reći da stari fond, odnosno staru knjigu koju posjedujemo i zbirku rijetkih knjiga, čuvamo u ormarima na zavičajnom odjelu, isto tako neprikladno zbog svjetla, topline i ostalih efekata koji nisu dozvoljeni i dakle za čuvanje takvog vrsta fonda. Isto tako taj fond još uvijek nije restauriran i taj fond je u fizički često lošem stanju. Dakle, onaj dio što se tiče restauracije i zaštite tog fonda, mi djelomično obavljamo u našoj knjigovežnici. Imamo kolegicu knjigovežu, jedna smo od rijetkih knjižnica koje imamo tu uslugu. To je, kao što kažu, bolnica za knjige. Djeca vole posjetiti taj dio knjižnice i vidjeti kako logično se to radi. Da? Mm-hmm. Ali kolegica knjigoveža nije restaurator i njen obim poslova je ograničen. Dakle, iako nam dobro dođe, to još uvijek nije sve što nam treba. Prošle godine... otvori sad je već pretprošla, 17. smo krenuli postupak zaštite jednog dijela starog fonda, to su Karlovački kalendari, to je preventivna zaštita kod Ministarstva kulture pred donošenje odluke o stanju kao kulturnog dobra. Dakle, to je jedan dio koji smo započeli upravo na tim kalendarima 19. stoljeća koji su se činili dosta zanimljivi, koji su se činili nekako... neću reći zapostavljeni, nego nedovoljno predstavljeni možda javnosti, da javnost je nedovoljno upoznata njihovim sadržajem i od njih smo nekako krenuli. Moram reći da je tu restauratorske usluge izvan naš državni arhiv u Karlovcu koji ima restauratora, majstora restauratora i sada je dio tih kalendara restauriran i postavljen je na izložbi koja je bila prigodom rođendana otvorena, a drugi dio restauracije slijedi ove godine, to smo aplicirali na javni poziv Ministarstva kulture i tu smo dobili neka sredstva, isto moram reći da je to minimalno i nismo sretni s tim minimalnim sredstvima, ali malo po malo ćemo nastojati. S obzirom da spomenuli ste da je ta izložba bila povodom rođendana, može li se oni koji možda na izložbi nisu bili vidjeti još, imati prilike vidjeti Karlovački kalendar? Naravno. To je izložba koja je postavljena do 29. ožujka. Za sve koji žele vidjeti kako su ti kalendari izgledali, koji sadržaj su pokrivali, dakle to je 19. stoljeće, sam pojam kalendara danas i onda to je nešto potpuno različito, nije tu samo vremenski slijed, nego su tu puno informacija što se tiče i agronomije, astronomije, gospodarstva. Moram reći da isto u jednom dijelu kalendara pojavljuju se i oglasi naših obrtnika i trgovaca. Ja ne znam da li smijem govoriti o marketingu u tom smjeru tada, ali možda je to jako zanimljivo u dijelu proučavanja neke trgovine ili marketinga samoga i oglašavanja kao takvoga. Mm-hmm. Dakle, do 29. ožujka možete pogledati izložbu.
Ono što je značajno, mi smo nastojali taj dio kalendara koji su restaurirani i digitalizirati, oni će uskoro biti dostupni na našoj web stranici. Dakle, opet jednim malim dijelom, ali idemo korak po korak. Uh-huh. A gdje se može vidjeti izložba? Izložba je u izložbenom salonu Ljudevita Šestića postavljena. Tamo je jedan displej na kojem vidite i digitalizirani dio, vidite jedan dio kalendara originalno, dakle u originalnom obliku, i vidite, imat ćete prilike pročitati o sadržaju, o značaju tih kalendara na našim panoima. Moram reći da su autorice izložbe, naravno svakako napomenut, kolegice sa zavičajnog odjela, Aleksandra Mikić-Grginčić i Maja Žužak, autorice izložbe, dakle djelatnice zavičajnog odjela koje su uključene u čitavi proces, dakle i restauracije, sanacije, u komunikacije s ministarstvom, sa restauratorima, tako da je to njihovo djelo. Moram priznati da je već odavno poznato koliko su vaši knjižničari zapravo aktivni u onome što rade, dakle nisu samo knjižničari eto tamo da tu i tamo pripomognu i da daju nekakvu knjigu koju tražite, nego doista aktivno sudjeluju u raznim stvarima koje imate kroz cijelu godinu. S obzirom da ste vi ravnateljica ovakve jedne institucije, s obzirom da je knjižnica proslavila 181. rođendan, što biste htjeli još knjižnici? Što biste htjeli da ona, osim evo ove energetske obnove i svih stvari koje su se dogodile u knjižnici, kako vi vidite knjižnicu za recimo 5 godina? Ja ću vam reći da prilikom potpisivanja ugovora došao je i predstavnici grada, gradonačelnik je bio, ušli smo u podrum, gdje su kompaktusi, gdje su knjige, gdje je to sve. I onda je gradonačelnik rekao, evo sad ćete imati sve, sad će se riješiti energetska, šta sad još? I onda kolegica jedna knjižničarka rekla, gradonačelniče, nemamo spremište za stare knjige, gradonačelniče, nemamo menzu, i onda je tu priča krenula. Dakle, ono što je pozitivno za istaknuti, grad Karlovac od 70. godina respektira i knjižnicu i značaj struke i sve skupa. Isto tako i ova energetska je jedan veliki korak prema napredu u knjižnici, međutim još uvijek, kako i sami znate, u svemu uvijek nedostaje zrno soli do kraja. Ono što je potrebno knjižnici možda u ovome obliku kojem danas djeluje, to je ono što sam rekla što se tiče nekih pomaka u informatizaciji, nekih pomaka u e-zbirkama, pomaka u prostoru, osuvremenjavanje unutrašnjeg prostora. Ono što moram reći, da često maštamo o jednom prostoru dnevnog boravka u knjižnici koji bi bio, mi imamo čitaonice, dnevnog tiska, imamo stripoteku, takozvani naš bazen, ali možda evo u nekakvom prvom petogodišnjem, kako bi reći, planu, napraviti jedan dio gdje bi bio jedan trosjed, gdje bi mogli ugodno sjesti, gdje bi mogli opustiti se isto tako u jednom jednom nastavku izložbenog prostora, gdje bi bila tu jedna likovna umjetnost, gdje bi bili okruženi knjigama, različitim časopisima. Ono što nedostaje knjižničarima, nadam se da ćemo sada uspjeti dobiti jedan prostor, kako je naša prijateljica knjižnice znala reći, prostor blagovanja, Irena Lukšić, dakle prostor gdje je prostor za gablece, za popiti kavu, za odmoriti se. Taj dio nastojat ćemo sad urediti, iako je čini se neprikladan, ali nastojat ćemo svim našim, dakle, sposobnostima, kao što ste rekli, kreativnim knjižničarima oplemeniti taj prostor da bude ugodan. Ono što je potrebno istaknuti, dakle, sanitarni čvor je u samom prizemlju, tako da studenti sa petog kata, opet, sa petog razine, ne petog kata, silaze dole. Možda malo osuvremeniti ovaj unutrašnji dio, oplemeniti ga novim namještajem, lijepim računalima, displejima, nekom informatičkom opremom, a svašta. Ima to toga. Ne smije mašti puštiti na volju. Ilirska dvorana također gradske knjižnice je vrlo popularna, s obzirom da imate nekoliko puta tjedno različita predavanja na različitu temu upravo u toj dvorani. Pa evo, kako se ta dvorana, je li ispunila očekivanja koja su stavljena pred nju? Pa je, moram reći da u protekloj godini smo, kad vidite izvješće o radu statistiku, provedeno 897 događanja, aktivnosti. Nešto preko 600 je u vlastitoj organizaciji, ostalo je suorganizacija i najam dvorane. Moram reći da gotovo, kao što ste rekli, na dnevnoj razini su programi i u Ilirskoj dvorani i po odjelima, po čitaonicama. Ilirska dvorana sa 73 mjesta
u principu zadovoljava funkciju koja je namijenjena. Ono što je možda u zadnje vrijeme se pokazalo nedostatnom, fali nekih 20 mjesta. Međutim, kad imate promocije knjige, ona je super. Bude jedan ugodan prostor, zadovoljan broj posjetitelja, tako da zadovoljni smo. Evo, opremili smo je suvremenom opremom od 2007. Ove godine, u stvari prošle godine smo kupili i novi projektor, novi laptop, novi mikrofoni su tu, tako da mislim da su korisnici dvorane zadovoljni. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i želim vam puno sreće u daljem radu. Hvala vam. Hvala vam na pozivu. I see out too late. Got nothing.